Dalibore, hvala ti za ovaj razgovor koji osjećamo kao potrebu da pojasnimo dio događaja koji su se dogodili nakon tri intervjua koje smo radili sa čelnicima svih triju sindikata koji imaju nešto više članstva u HŽ Cargo. U međuvremenu ste potpisali kolektivni ugovor sa upravom HŽ Carga koji je izazvao čitav niz dilema. Sindikat željezničara Hrvatske je tako na svojim stranicama objavio da nisu potpisali kolektivni ugovor, niti se složili s prijedlogom pravilnika organizacije. Sramotni kolektivni ugovor s lažnim smanjenjem mase za plaće od 25% potpisao je sindikat strojovođa Hrvatske, a samim time i otkaz za 800 radnika HŽ Carga. Pridružio im se sindikat tehničkog pregleda vagona i vlakova. Sindikat Hrvatskih željezničara na svojim stranicama, internet stranicama, između ostalog tvrdi. Mrgan se nada da je izdavljen ostalih radnika svoje članstvo sačuvao od otkaza. Vi ste pak 5. veljače objavili sljedeće. Potpisan je novi kolektivni ugovor trgovačkog društva HŽ Cargo koji je uz novu organizaciju društva platforma za ozdravljenje HŽ Carga kojeg su bivše uprave uz pomoć pojedinih sindikata dovele na rub propasti. Potpisom ovog kolektivnog ugovora sindikat strojovođa Hrvatske je svjestan da je preuzeo na sebe gnjev onih koji su do sada uporno gurali glavu u pijesak, misleći da sve može ostati kao do sada i koji su kao i svaki put kad je god trebalo preuzeti neku odgovornost, uvijek istu izbjegli. Svjesni ste da HŽ Cargo ima budućnost, bilo u državnom, bilo u privatnom vlasništvu. Jednako kao što ste i svjesni da se europski standardi pa i u kadrovskoj strukturi radnika moraju prije ili kasnije implementirati u HŽ Cargo. Sindikat strojovođa Hrvatske zajedno sa sindikatom tehničkog pregleda vagona i vlakova učinit će sve da HŽ Cargo ne izgubi terete koje bi konkurencija vrlo rado preuzela, u čemu joj izdašno pomažu i neki sindikati. Možda je vaša pozicija lakša zbog činjenice da u svakoj kargo kompaniji u Europi strojovođe čine do 55% radnika, dok u HŽ Cargo strojovođe čine samo 19% zaposlenih. Ali odgovornost na sindikatu strojovođa Hrvatske je veća, jer ako ikome cilj opstanak HŽ Carga, onda je to onima za čijim radom uvijek i svaki prijevoznik ima potrebu. Pa hajmo se malo razgovoriti o tom HŽ Cargo. Može li HŽ Cargo danas pristupiti krajnjim korisnicima i ponuditi im kompletnu uslugu osiguranja vagona, kapacitete u vlakovima, rješavanje prijevoznih dokumenata i sl. Pa ja sam uvjeren da može. Možda ne na razini jednog normalnog zapadnoevropskog operatera, ali može. Ali ako mi dozvolite, ja bih se referirao na neke stvari koje ste rekli u uvodu. Dakle, kolektivni ugovor koji je potpisan, on je takav kakav je, 15 sjednica pregovaračkog odbora je održano i zanimljivo je da su svi zapisnici sa usuglašenim dijelovima kolektivnog ugovora potpisani od strane predstavnika sindikata željezničara Hrvatske. Dakle, u tom kolektivnom ugovoru nije ništa osim onoga što se zadnji dan događalo 31. siječnja na pregovorima, nije ništa što nije dogovoreno i prvo između sindikata, a potom i sa upravom. Nadalje, nije mi jasna konstatacija, ja sam je nekoliko puta iščitavao sa stranica kolega sindikata željezničara Hrvatske, lažno smanjenje plaća. Da li to kolege iz sindikata željezničara traže za svojih 1000 i nešto radnika koji ostaju, koji nisu članovi, dakle, niti sindikata strojovođa, niti sindikata tehničkog pregleda, vagona i vlakova. Da li oni misle da bi njima trebalo još dodatno smanjiti plaću, osim ovih 25% smanjenja mase? Uistinu su mi nejasni nastupi sindikalnih lidera koji s jedne strane plaču nad sudbinom radnika, a s druge strane tako javno zazivaju još više smanjenje njihovih plaća. Što se tiče ovog drugog sindikata, nije točno da je to sindikat koji okuplja znatan broj članova. Puno više članova ima recimo sindikat, samostalni sindikat HŽ Carga nego sindikat Hrvatskih željezničara. On je na razini 200 članova u samome Cargu. Ali ako ste vi kao recimo lider sindikata Hrvatskih željezničara u stanju 2011. godine
u 11. mjesecu, dakle prije 2 godine i 3 mjeseca, pisati tadašnjoj premijerki Republike Hrvatske da spriječi nabavku novih više sustavnih lokomotiva koje su izrijekom nepotrebne i za koje ne postoji opravdanje. A sada u intervju, recimo jednom tjedniku hrvatskom, napisa da treba podhitno kupiti lokomotive i uzeti ih u najam, onda se tu treba postaviti pitanje dosljednosti ljudi koji tako govore i njihove odgovornosti za situaciju u kojoj se našlo ovih 800, mahom niti krivi, niti dužni ljudi. Kažem mahom zato što među tih 800 ima niz eminentnih stručnjaka koji su, eminentni pod navodnicima, naravno, koji su Cargo doveli u ovu situaciju u kojoj jest, i zbog koje ja vama ne mogu decidirano odgovoriti na vaše pitanje da Cargo može u svakom trenutku pružiti uslugu. Jer su oni ti koji su trebali, dakle mahom se radi o bivšim upravama, oni su ti koji su trebali do 2014. godine, do liberalizacije Cargo, pripremiti na takvu razinu da bih ja vama mogao dati kategoričan odgovor da. Ovdje da razjasnimo, da ne bi bilo dileme, tvrdite da je potpisani kolektivni ugovor identičan, da je sve dogovoreno i sa sindikatom željezničara? Da, osim glave 6. A ona nosi? Glava 6 je, naime, u njoj se pojavilo nekoliko sporova, nekoliko razmimoilaženja u samom pregovaračkom odboru sindikata. Najveći spor je, ja ću to reći javno, nastao oko prijedloga sindikata Strojovođa Hrvatske da se u prvih 6 mjeseci plaće sindikalnih čelnika smanje za 50%. Odnosno da se one umanjuju po većem koeficijentu nego plaće radnika koje zastupaju sindikati. Tu je nastao najveći spor. Ovo pitanje ćemo svakako dodirnuti i poslije, tako da razjasnimo koliko je uglavljeno, kolike su plaće uglavljene ili smanjenje plaća sindikalnih čelnika. Vratimo se HŽ Cargo. HŽ Cargo svoju prijevozničku aktivnost završava na granicama Republike Hrvatske. Može li takav HŽ Cargo po vama opstati? Ne. Dugoročno ne. Dugoročno ne, ali HŽ Cargo ne može biti uspješan međunarodni servis ukoliko ga vode ljudi koji nisu u stanju shvatiti da više ne živimo u doba Marije Terezije kada je prvi put došla željeznica ovdje. Mislim podjednako i na upravu kao i na sindikalne lidere. HŽ Cargo je svojom poslovnom politikom odustao od nakupljanja bruta. Namjera mu je da vlakovi kreću samo iz velikih čvorišta, napustio je nakupljanje robe, nema kružnih i manevarskih vlakova. Ima li privreda Republike Hrvatske takve količine roba da takva poslovna politika može opstati? Pa svakom normalno mi je jasno da nema. Ali to pitanje ćete morati postaviti redom. Prvo ćete morati otići do Remetinca pitati gospodina Komaka, potom ćete se vratiti do gospodina Almera, pa ćete nakon njih pitati gospodina Popovca, a onda možete priupitati gospodina Rogožara. Naime, to su sve istaknuti stručnjaci, jedan od njih je kod vas sada u HŽ Infrastrukturi, koji su učinili to što su učinili. I naravno da svaki odgovoran sindikat mora tražiti njihovu odgovornost zbog toga što su to učinili, a mi tražimo. Mislite li da je samo njihova odgovornost? Ne. Ni u zadnjem intervjuu vam nisam rekao da se sindikati mogu oprati od ove situacije niti vodom, niti sapunom. Dakle, odgovornost snosi svatko. Ako hoćete, najmanje radnici, ali najviše uprave. A sindikati vrlo blizu uprave. Inače, HŽ Cargo organizacijski čini se i po novom pravilniku organizaciji nastavlja će pružati uslugu pasivne prodaje. Odnosno, filozofija je, ako trebate prijevoz, dođite k meni, a neće pristupati prema kupcima. Ili se čini da imamo krivi dojam? Pa ja ne bih rekao da vi imate krivi dojam, ali to ćete morati pitati upravu koja je napravila organizaciju. Naime, oni su ti koji snose odgovornost za to što su napravili. Je li to dobro ili nije, vi i ja možemo imati svoje mišljenje. Ja se osobno svog nisam nikad libio iznijeti i mislim da u ovoj organizaciji ima dosta promašaja, kao i svima do sada. Unatoč komparativnim prednostima, koridori, luke, moderan vozni park, HŽ Cargo u proteklim mjesecima doživljava pravu agoniju. Prigovorili ste mi da vama nisam postavio ovo pitanje, kao kolegi Maršiću i tako dalje,
zbog općeg nedostatka ispravnih lokomotiva, HŽ Cargo ne uspija prevesti ni ono malo teretnih vlakova koji se nalaze na mreži ili koji čekaju u pograničnim kolodvorima. Je li nedostatak električnih lokomotiva smišljena rabota bračnih sila ili je to pitanje nelikvidnosti koje je HŽ Cargo naslijedio od podijeljene vuče vlakova? Dakle, ajmo krenut od početka. Ajmo krenut od podjele vuče. Točno je, prigovorio sam vam, zato što se tu ponavlja nekakva mantra, uglavnom sa ovoga trosjeda na kojem ja sad sjedim, da su svi problemi nastali podjelom vuče. Vuča vlakova je bila izložena vanjskim utjecajima i ona je imala dugove prema vanjskim dobavljačima. HŽ Cargo i HŽ Putnički prijevoz su imali dugovanja prema vuči, koja su bila u dlaku jednaka dugovanju vuče prema vanjskim dobavljačima. Konkretno mislim tu na gorivo, na električnu energiju i na ostale mazivo, ono što je nužno da bi lokomotiva mogla funkcionirati. Kada je došlo do podjele? Naravno, ne voljom sindikata Strojovođa Hrvatske, mada ne isključuje mogućnost da će neko za godinu dana, kako to obično kod nas biva, reći da smo mi krivi što je došlo do podjele, dugove i materijalna sredstva i aktivu i pasivu iz bilance HŽ Vuče vlakova preuzeli su Putnički prijevoz i Cargo. Cargo je preuzeo jedan dio vanjskih dugova, ali mu se umanjio onaj dio kobajagi dugova koji je između vezanih društava u HŽ Holdingu bio po sistemu kad je vratim ti. Znači, samo mu je to pretvorilo se u vanjski dug. Ja sam vam u zadnjem razgovoru rekao da je taj način kako je bio holding postižen bio vrlo dobar za Cargo jer je vuča bila prva na udaru. Likvidacija nekakve vuče sada u ovom trenutku bi omogućila zdrav život Carga. Dugovi bi otišli negdje drugdje, lokomotive bi ostale ovdje. Znači, netočno je da je plod dugovanja vuče neispravne lokomotive. Naime, kada je HŽ Cargo preuzeo vuču vlakova, odnosno njenu polovicu, preko 40 lokomotiva je dnevno bilo u inventarskom parku. Tada je, da vas podsjetim, HŽ Cargom rukovodila dvočlana, poslije tročlana uprava, a osoba koja je zadužena bila za tehnologiju u upravi, imenom i prezimenom gospodin Vlado Hanžek, je osoba koja je samo do koji dan prije postavljanja na tu funkciju na web stranici Sindikata željezničara Hrvatske imala jednu posjećenu kolumnu željeznica jučer, danas, sutra. Sutra skoro više ni ne postoji. Sredstva koja su bila potrebna za održavanje električnih lokomotiva uopće nisu velike. Radi se, vi jednu lokomotivu danas možete, što mi kažemo kolokvijalno, obut, znači staviti joj nove kotače, za nekakvih 300.000 kuna. To, da se razumijemo, nisu velika sredstva. Tu se radilo o sustavnom uništavanju HŽ Cargo. S druge strane, mi nemamo moderne lokomotive. Vi ste u svom pitanju rekli HŽ Cargo koji ima moderan vozni park. Oprostite, koji je vozni park? Naručili smo svojevremeno, još dok smo bili zajedničke Hrvatske željeznice, vagone od Đure Đakovića. Vagone koji nam uglavnom ne trebaju, ali ih je Đuro znao raditi. Pa išli smo pomagati Đuri danas, radnici Carga ispaštaju zbog toga. Dovoljno je samo proguglati pa vidjeti tko je od sindikata slavio nabavku vagona zbog kojeg kredita danas HŽ Cargo grca i na kraju država ga pomaže vraćati. A lokomotive koje su nam nasušna potreba i vidimo da ih imamo, i ovo malo što ih imamo, one su tehnički takve da ne mogu povući puno tona i dizel lokomotive su nam u dvoposjedu. Znate, kolega Maršić je ovdje sjedio i rekao da imamo samo 12 lokomotiva. Ja ne znam kako bih iskomentirao tu izjavu, osim riješio laž. Mi trenutno, znači, prosječno dnevno imamo od 18 do 20 raspoloživih samo električnih lokomotiva. Imamo 31 dizel lokomotivu u HŽ Cargo koja je dnevno u pogonu. Imamo gotovo 30 manevarskih lokomotiva. Nisu to lokomotive koje se pokreću na daljinski pogon s trga Francuske Republike gdje sjede središnjica Sindikata željezničara Hrvatske, nego su to lokomotive na kojima kvragu mora biti strojovođa. Mišljenja smo da HŽ Putnički prijevoz, a to je pitanje također za koje ste zamolili da odgovorite, nije pružio ruku podrške HŽ Cargu u obliku ispomoći lokomotivama, dok s druge strane isti taj HŽ Putnički prijevoz
sklapa ugovor o iznajmljivanju svojih lokomotiva privatnom operateru Adria Transportu. I taj dio nisam siguran da je činjenično utvrđen, ali kao glasina je među nama. Gdje je tu logika šutnje ako je ona istinita? No, apsolutno, o tome ne treba šutjeti. Samo treba govoriti na temelju činjenica, a ne kao što je običaj kod nas na željeznici, na temelju rekla kazala prenesenih informacija. Takav ugovor nisam vidio, ali sam čuo za njega i da budemo iskreni, prvo sam čuo od vas i onda sam provjeravao pred vama. Dakle, to je ugovor o namjeri poslovne suradnje u kojoj se navodno HŽ Putnički prijevoz ne obavezuje na ništa, nego pruža mogućnost, ako bi imao raspoloživih lokomotiva, dati uslugu vuče nekom od operatera. Ne mislim, iskreno ne mislim da je to trebalo raditi. Međutim, morate shvatiti činjenicu da u putničkom prijevozu su neki dan potpisali ugovor o nabavci 44 motorna vlaka, po dolasku kojih će se evidentno pojaviti, znači 2015-16 pojavit će se nešto i lokomotiva viška. Vjerojatno se uprava HŽ Putničkog prijevoza vodila tom idejom da uposli kapacitete koji će se pojaviti, a ne da ih kao recimo svojevremeno 2006. godine tadašnji direktor vuče vlakova u sklopu jedinstvenih hrvatskih željeznica proda Rumunjima u staro željezo sa poprilično dobrom opremom koja se u njima nalazi. Dakle, bez namjere da ih amnestiram, mislim da tu treba biti puno više koordinacije između društava, naprosto zato što su ona u vlasništvu države Hrvatske još uvijek. Ali isto tako mislim da je informacija plasirana na jedan vrlo tendenciozan način kako bi se pomoglo nekim drugim operaterima koji žele doslovno pregaziti HŽ Cargo, jer Adria je, čini mi se, bar u Sloveniji se pokazala bezazlenom za slovenske željeznice, a neki drugi koji i sada odlaze po terenu i razgovaraju sa korisnicima usluga HŽ Carga ponašaju se tu puno odlučnije. Pa primjerice, oni koji žele osnovati operatera ovdje, zadnjih mjesec dana su se svojski potrudili nazivati brodare, nazivati špeditere i govoriti im kako je samo pitanje trenutka kada će HŽ Cargo završiti u stečaju i da se baš njima i baš s njima treba sklopiti ugovor umjesto sa HŽ Cargom. To je, zadnji put sam isto vam rekao, to je biznis. Tu nema milosti i taj ko to radi uistinu dobar biznis, samo nije dobro, licemjerno je naime govoriti da se to radi iz nekakvih domoljubnih osjećaja ili nekakvih sličnih sitnih poriva. Budimo ono što jesmo. Ja sam sindikalac i toga se ne sramim. Ako ste vi biznismen, budite biznismen i normalno da je vaše da vodite biznis. Lijepo je to skrenuto sa onoga što je. Suštinski je da prije bilo kakve takve aktivnosti je zaočekivati da je HŽ Putnički prijevoz razgovarao sa HŽ Cargom. Zašto mislite da bi HŽ Putnički prijevoz razgovarao sa HŽ Cargom oko toga kad je HŽ Putnički prijevoz, čija je uprava izrekom skupština tehničkim servisima, dozvolio da tehnički servisi ne održavaju 3-4 dana kargove lokomotive i tako pokušao izazvati spiralu koja će odvesti HŽ Cargo u stečaj. Ne mogu se neki u HŽ Putničkom prijevozu ni vodom ni sa punom oprati od toga da su dali otpremninu od preko 20.000 eura čovjeku koji je otišao u drugu kompaniju da radi protiv HŽ Carga, odnosno u interesu te kompanije i uzima kargu terete. To se ovi u putničkom prijevozu ne mogu oprati kao ni od ovog ugovora, naravno. Kolege iz drugih sindikata koji djeluju u HŽ Cargu govore o nerazmjernom otpuštanju izvršnih ili proizvodnih radnika, manevristima, pregledačima, vagona, vlakovođama, govoreći kako to može ugroziti poslovanje tvrtke. Gdje vidite vi te ugroze, ako postoji? Pa, rekao sam na početku, organizacija jest šuplja u nekoliko stvari i vjerojatno su kolege jednim dijelom i u pravu. Problem je što kada vi imate 3, 4, 5, 10, nije bitno, razumnih primjedbi, onda to upakirate u 100 stranica
a otprilike po 100 stranica su slali primjedbe na organizaciju, onda se ni ono što je razumno i ono što je pametno jednostavno u moru gluposti ne može razaznati. To je guranje glave u pjesak. Gledajte, to je guranje glave u pjesak i mene čude, vjerujte mi, čude me ne toliko lideri koji to izjavljuju, nego me čude ljudi koji imaju budućnost u Cargu, što im vjeruju, a oni ne primaju plaću u HŽ Cargu. Znate, i gospodin Maršić i gospodin Forgač, oni su radnici drugih društava. Jedini od ta tri sindikata čiji predsjednik radi u Cargu je Nenad Mrdan. Tu je i kolega Debeljak iz sindikata pregledača. I njegova je, ako ćemo govoriti na osobnoj razini, i njegova je egzistencija u pitanju. I egzistencija skoro 1900 radnika je u ovom trenutku zajamčena novom organizacijom. Tko se poigrava sa tih 1900 radnika? Trebalo bi pitati ljude na terenu tko im je zadnjih dva mjeseca dolazio i govorio učlanite se kod nas u sindikat, nećete biti više. A možete otići kod bilo kojeg strojovođe i pitati ga da li smo mi iz sindikata strojovođa Hrvatske tvrdili da nitko od naših članova neće biti više. To je neodgovorno i onda nakon takvog postupanja se dovedete u jednu vrlo, vrlo ružnu situaciju i vjerujte mi suosjećam sa kolegama. Pokušamo se malo prošetati kroz kolektivni ugovor da vidimo neke momente koje izazivaju dileme kod nas koji ga čitamo sa strane. A i vjerojatno da i oni koji gledaju saznaju kako ih je kolektivni ugovor definirao. Zapisali ste da poslodavac mora tražiti suglasnost kod novog zapošljavanja. Da, jesmo. Što je u tome čudno? Nismo zapisali da će poslodavac tražiti suglasnost poimence za svakoga koga zapošljava, ali kod novog zapošljavanja da. Što bismo trebali? Dozvoliti da HŽ Cargo sada zaposli još 100 strojovođa pa da za dvije godine kada dođu nove lokomotive, ako kolega iz drugog sindikata opet ne napiše dopis prema premijeru da nam lokomotive ne trebaju, da imamo 100 ljudi koji će završiti na ulici, 100 ljudi kojima je neko nešto obećao, lažnu egzistenciju koji će na kraju imati problem. I mi kao organizacija i oni kao radnici i njihove obitelji. I ne mislimo da je tu išta, ali baš išta sporno. I ovom pitanju ćemo dodatno negdje u skalu. Sljedeće je pripravnost. Zašto ste ograničili da radnik tijekom jednog mjeseca može biti pripravan kod kuće najviše 140 sati? Zato što je to logično. Zato što je to logično. I vi i ja znamo da se u željezničkim društvima u Hrvatskoj pripravnost koristila za neargumentirano punjenje, povećanje nečijih primanja. Naime, biti u pripravnosti 300-600 sati nije nitko mogao biti i onda nema logike da i prima naknadu za to. Kriterij za utvrđivanje viška, treći kriterij je zadovoljenje radnih obveza i propisanih uvjeta i sistematizacije. Višak su radnici s kojima nakon gubljenja radne sposobnosti nisu sklopljeni novi ugovori o radu, odnosno nemaju potrebnu zdravstvenu sposobnost za radno mjesto prema ugovoru o radu. To je tražila uprava. Ali generalno, ti ljudi se moraju zbrinuti. Ti ljudi se moraju zbrinuti i oni će biti zbrinuti. Ja ne znam još nikoga na željeznici koji je zbog gubitka zdravstvene grupe ostao bez posla. Ali generalno, core business HŽ Carga nije socijalna politika, nego prijevoz tereta. A ne možete prevoziti teret sa strojovođom koji ne zadovoljava zakonske. Dakle, govorim samo o strojovođama, ne o drugima, da ne ispadne da upirem prstom u nekoga sa strojovođom koji ne može voziti vlak. Njega treba zbrinuti, zato postoji sindikat koji to mora pronaći način kako da se taj čovjek zbrine. Ali on naprosto ne može biti strojovođa zato što ne zadovoljava uvjeti. A člankom 77 ste upravo to... Ali dozvolite samo trenutak još da vam završim. A što se tiče tog kriterija u kojem se spominje odnos prema radu, naime, ne bih mogao pogledati svojim kolegama u oči kada bi prilikom izlučivanja tehnološkog viška pravomoćno osuđeni ljudi za krađu, dakle govorimo pravomoćno osuđenim ljudima, ostali raditi samo zato što imaju više staža nego neki mladi strojovođa koji je počeo prije dvije godine raditi svoj posao, odrađuje pošteno.
Dakle, da se razumijemo, mnogi koji vole upirati prstom u nas, u svojim redovima upravo štite takve pravomoćno osuđene kriminalce, za koje bi željeli da nisu više, naravno. I to vam je zajedno s nama zapisnički utvrđeno dogovorio Sindikat željezničara Hrvatske. Nismo sami naime to dogovorili, nego i Sindikat željezničara. Sve to. Znači, formulacijom koju ste ugradili u članak 77, dovodite radnike koji su ne svojom krivicom izgubili zdravstvenu sposobnost da su predmet poigravanja poslodavca, citiram. U slučaju smanjene radne sposobnosti, koja je posljedica ozljede na radu ili profesionalne bolesti, poslodavac radnika može rasporediti u željeznički fond do pronalaženja slobodnog radnog mjesta. Da, ali morate pročitati cijeli kolektivni ugovor. Ako ćemo vaditi određene segmente, nikad nećemo imati cijelu sliku. Pročitajmo cijeli kolektivni ugovor, pa sjednimo za tjedan dana pa razgovaramo i o tom detalju. Pa držim da sam prošao cijeli kolektivni ugovor. Držim da ćete morati još jedno. Znači, nešto odgovoriti na to pitanje? Odgovorio sam. Radnik nije završio na ulici, ali ne možete imati u Virovitici 5 strojovođa, po organizaciji i sistematizaciji ih 5, ako vam 3 nemaju zdravstvenu sposobnost. Oni ne mogu upravljati. I može neko se sad tu postaviti na trepavice, ali oni ne mogu upravljati i vama posao neće funkcionirati. Ako posao neće funkcionirati, onda će Cargo biti u gubicima. Ako će Cargo biti u gubicima, onda će svi završiti na ulici. Čini se da ste ugovorili 2 dodatka za isti otežani uvjet. Za rad u nejednakom jednom smjenskom radu i za sate rada kad je početak i kraj rada određen između 23 i 5 sati. Da, to ćete morati iskomunicirati sa kolegama iz Sindikata željezničara Hrvatske. Naime, i mi i oni smo zajedno bili u kolektivnom pregovaranju. I sindikalni zahtjevi su plod kompromisa naših dvaju sindikata. I taj zahtjev je bio njihov i njegovo ugrađivanje unutra je plod kompromisa nas i sindikata željezničara Hrvatske. Dnevnicu, zašto su oni to tražili, morate njih pitati. Dnevnicu za službeno putovanje zadržali ste na 150 kuna. Ne čini li vam se nerealnim da u društvu koje je u tolikim problemima trošak dnevnice bude prilično visok? Dijelom bih se složio s vama. Naime, čim gospodin Krakić, gospodin Likarević, gospodin Novaković, bilo tko se odluči da njegov želučić može funkcionirati sa dnevnicom od 80 kuna, strojevođe će biti prve koje će pozdraviti takvu ideju. A dok god njihov želudac, a dnevnica je naknada za želudac, da to tako prevedemo, funkcionira na potrebi 150 kuna, onda će tako biti i za radnike. Ali isto tako vam i sa drugim društvima. Znate, i želudac gospodina Peričića se hrani kao želudac gospodina Krakića i želudac nekog prometnika vam se hrani kao želudac manevrista. Naknada za prijevoz. Uvelite pozamašnu nepravdu, čini se. Naime, radnik ima priliku ili uzeti kune prema cijeni sjedišta prema poslodavčevom sjedištu ili 5-2 koji će poslodavac platiti i do 4 puta skuplje od visine novčanog iznosa. Da, taj članak je dogovoren još dok je bila odluka HŽ putničkog prijevoza da je 5-2 bez obzira na relaciju identična cijeni prijevoza, dakle 360 kuna. U međuvremenu je HŽ putnički prijevoz, vodeći se dobrom praksom HŽ infrastrukture i HŽ putničkog prijevoza, počeo i sebi i drugima zagorčavati život, pa je onda dao neke diferencirane cijene za P2 karte. Isto tako su uveli naplatu HŽ infrastrukturi za putovanje nadzornika pruge koji kontrolira tu prugu, pa on sad će infrastruktura, koliko sam informiran, morat plaćati 50% redovne vozne cijene da bi, mislim, pogledajte apsurda, da bi nadzornik koji kontrolira prugu po kojoj će se vozilo putničkog prijevoza i putnici prijevoz, mislim, ali to ćete morati otići u upravu putničkog i njih pitati. Niste li kroz članak 190 onemogućili racionalizaciju? Naime, ako se ukaže potreba za obavljanje dodatnih poslova, sindikati i poslodavac trebaju sklopiti poseban sporazum. Ako se ne sporazume, bit će 5% najmanje od cijene sata rada. Na taj način poslodavac ne može dio poslova prenijeti na nekoga radnika, a da ga zaposli, a da ne povećava trošak. Pa nije baš tako.
nije baš tako. Rad treba platiti i to smo naučili od sindikata prometnika koji je inkasirao lijepe novce zbog prodaje karata, iako su to radili od uvijek. Čime opravdavate naknadu sindikalnom povjereniku i sindikalnom povjereniku funkciji radničkog vijeća kojem pripada pravo na plaću i dodatke na plaću te mjesečni dodatak na ovu plaću u iznosu od 1000 kuna? 1000 kuna neto. Poslodavac ima obavezu financiranja rada radničkog vijeća. Da li je to potrebno ili nije, osobno mislim da nije. Osobno mislim da nije. Mi smo dakle u glavi 6, u prvih 6 mjeseci doslovno prepolovili te iznose, čime smo htjeli da sindikalisti koji su tu prvenstveno radi ljudi ponesu nešto veći teret, znatno veći teret nego prosječni članovi i što je bio glavni razlog istupanja sindikata željezničara od potpisivanja kolektivnog ugovora, upravo ta odredba o smanjenju sindikalnih plaća i naknada. Propisali ste člankom 268 da će poslodavac najkasnije do 1. ožujka implementirati pravilnik organizaciji. Držite li da je to tehnički moguće napraviti? Kad više gospodina Krakića pitate, on je preuzeo obavezu, mi smo potpisali kolektivni ugovor i izrijekom piše da se poslodavac obavezuje. Zašto je on preuzeo obavezu ako misli da ne može, to ćete morati njega pitati. Dobro. Da li ja mislim da li se može ili ne može, moje mišljenje ovdje je relevantno. O, vrlo značajno, vi ste tu partnerski potpisali, nije to samo njegova odgovornost, već i vaša odgovornost. Znači, potpisali ste člankom 269, kada on implementira potpuno pravilnik organizaciji, onda može pristupiti korigiranju koeficijenta za smanjivanje mase plaće. Tako je. Ako se ne dogodi implementacija pravilnika organizaciji potpuno, tako je, nema smanjenja mase za plaće. Tako je. Ali oprostite, da. Ministar je vrlo jasno rekao. Znači, to je ono što je ministar rekao. Ko je ubacio tu odredbu unutra, da li sindikalna strana ili uprava, sasvim je irelevantno. Ministar je vrlo jasno rekao rez plus smanjenje plaće. Nije rekao smanjenje plaće plus rez. I ne mislim da je nastavak politike guranja prašine po tepih, kako se događala u Kargu zadnjih 10 godina, dobro. Netko mora jedno preuzeti odgovornost na sebe i povući rez. Naime, 1878 ljudi ostaje raditi u Kargu, 1890, malte ne 1900 ljudi. Mislite li da je uravnilovka u redu? Ma ne, Dalibor, ali gledaj, imaš otkazne rokove koji su propisani tim kolektivnim ugovorom. I sad ti čovjek ima otkazni rok 2, 3, 6 mjeseci, a treba od 1.3. biti. Da, to je... Kako? Ne moguće provesti? To je način razmišljanja onih sindikata koji su rušili organizaciju prošle godine u svibnju koja je smanjivala broj ljudi za 400, 500, nemojte me držati točno za riječ. Znači svaka promjena je bila rušena, ova je nešto malo veća, nešto malo radikalnija i ona se ruši, pokušala rušiti ovaj put traženjem nekakvih opravdanja. Nisam ja siguran da će itko dobiti otkaz. A broj direktnih izvršioca u procesu proizvodnje će biti smanjen, ali ne mislim da će biti otkaz. Možete pozvati gospodina Slavka Štefičara na intervju pa će vam on objasniti. Dobro, poslodavac se obvezuje da će na plaću nadređenih radnika društva, osim radnika imenovanih od skupštine društva, tijekom primjene korektivnih faktora, primjenjivati korektivni faktor uvećan za 2% u odnosu na korektivne faktore ostalih radnika u društvu. Možete li pojasniti namjere i efekte ovog članka? Znači, oni koji imaju više će im se uzeti. Oni koji imaju više će im se uzeti. Ne, znači, i veći postotak. Hoćete relativno, hoćete apsolutno brojkama govoriti. Članak 268. Isto vam je i sa sindikatima. Dakle, svi koji su na koeficijentu, isto mu se smanjuje, a koji su na fiksnoj naknadi i prepolovuju se. Da, da. Članak... Naglašavam da predsjednik sindikata strojeva da nije profesionalnost. Članak 268. Do 1. ožujka 2014. godine društvo se obvezuje
u potpunosti implementirati pravilnik organizacije društva donesen 31. siječnja 2014. godine i sve radnike kojima se zbog implementacije pravilnika organizacije ukida radno mjesto rasporediti u željeznički fond. A što s radnicima kojima se samo smanjuje broj izvršitelja, a ne ukida se radno mjesto? Pretpostavljam isto. Ali nije upisano, zato pitam. Gledajte, mislim da se trebamo prisjetiti prometnog pravilnika ex-jugoslavenske željeznice koji je rekao da se sve tamo negdje u završnim odredbama, da svaki radnik mora voditi računa, da se ne mogu sve situacije predvidjeti, a bio je ovako debel i da se ostavlja svakom radniku da u određenoj situaciji prosudi što je ispravno, što nije. Tako i ovdje. Ako ćemo robovati od toga što gdje je stavljena točka, gdje je stavljen zarez, ajmo pozvat gospodina Hrkača iz Grede da on ima iskustva, proglasimo stečaj i okončajmo tu agoniju. Što bi rekao naš drug Tito, nemojte se držati zakona ko pijani plota, je li to tako? To je vaša interpretacija. Ja uopće to nisam rekao. Dobro, ali imate ako gledate i zakone i ako gledate pravnu praksu u Republici Hrvatskoj, uvijek postoje presedani. Na ovoj zemaljskoj kugli se ne bi ništa dogodilo da nije bilo presedana, a ovdje nema nikakvog presedana. Dakle, ovdje je vrlo jasno, znači o ljudima za čijim radom ne postoje više tehnološka potreba, moraju se rasporediti u željeznički fond, ali naglašavam, tu nitko ne ostaje bez posla, tu nitko ne ostaje bez egzistencije. Imate dvije mogućnosti da zaključimo s tim. Mi smo imali, kao i ostali sindikati, dvije mogućnosti ispred nas. Jedna je postići kompromis, preuzeti obavezu, i druga je ne napraviti ništa, odnosno siguran stečaj. Što nosi postići kompromis, što nosi stečaj? Ako postignete kompromis, 1900 ljudi ostaje raditi, 800 ljudi odlazi u željeznički fond gdje će najmanje 3 godine imati plaću, gdje će im ići radni staž. U slučaju stečaja, svih 2700 ljudi ide na ulicu, nitko nema plaću iz fonda, nitko nema otpremninu. Što će biti sa otpremninama i sa fondom, rekao sam. U slučaju stečaja, niko ništa. Goli Hrvatski zavod za zapošljavanje. Ovdje imate 1900 ljudi koji ostaju raditi. Tko od nas ima pravo, zbog svojih sebičnih interesa, igrati se s egzistencijom 1900 i onih 800? Jer i za onih 800 stečaj znači 10 puta goru situaciju nego sad. Dobro, Dalibor, ovdje za kraj možda vrijedi spomenuti, u međuvremenu su 3 sindikata održali konferenciju za medije, rekli su neke svoje argumente, kako ste vi to doživjeli? Pa, očekivam. To mi je ličilo na, evo da budem iskren, na pres konferenciju bivšeg izbornika Štimca, kojem su svi drugi bili krivi za njegove promašaje. Ako je netko u stanju na konferenciji pričati o tome da nam fali lokomotiva, a prije godinu i pol dana, odnosno 2 godine, je zaboravio da je pisao premijerki da spriječi kupovinu novih lokomotiva, zahvaljujući njemu, sad nemamo strojevođa viška, je vozimo na starim dragama po dvojica, neka bar bude toliko inteligentan, neka to makne sa svoje web stranice. Ako je netko u stanju govoriti da je problem u nasljeđu iz vuče vlakova, a njegov član, uvaženi član, je vodio brigu o lokomotivama dok je bio u upravi, onda nek bar te članke makne sa web stranice. Jeftini populizam, jeftina demagogija, kratkotrajno djeluju, dugoročno nikad. Ima li još nešto što nismo dotakli, a što ti držiš značajnim za reći u pitanju kolektivnog ugovora ili općenito ove situacije koju je završio sindikat strojovođa potpisivanjem kolektivnog ugovora sa upravom? Pa ništa posebno, samo bih zaključio da izbora nije bilo. Bile su dvije varijante. 800 ljudi po organizaciji za koju sam rekao da ne mislim da je dobro, 800 ljudi i 1900 koji ostaje. Mogli ste birati, hoće li ostati 1900 ljudi i 800 ljudi imati koliko toliko humane uvjete pri odlasku iz firme, ili da svi odu čak na ulicu bez ikakve naknade, bez ikakvog primanja i bez mogućnosti da se možda vrati.
Ovako u željezničkom fondu neke grupacije radnika će možda tijekom ove godine biti vraćene. I to vam je lako, to vam je lako raditi kada niste direktno vezani uz HŽ Cargo, nego s pozicije nekoga iz nekog drugog društva na državnim jaslama komentirate što se tamo događa. Hvala ti lijepo za ovaj razgovor. Hvala vama na mogućnosti.